Evo nas u prvom tutorialu gdje ću vam pokazati radno sučelje. Pa krenimo. U gornjem kutu nam se nalazi komandna traka i ona sadrži razne naredbe i opcije. I nema smisla da sad pokušam pokazati šta koja znači, nego ćete ih upoznati sa sigurnošću, mogu reći, sa vremenom, ako ne i već neke u idućim tutorialima. Ok, malo dolje ispod nam se nalazi alatna traka. I tu ima raznih alata i svaki od tih alata ćete, moj savjet vam je, htjeti koristiti pomoću prečaca na tikovnici, na engleskom hotkey. Primjerice za Move tool ili Hand tool koristite slovo H na tikovnici, ili za Selection tool, to jest miš, slovo V. Ali ne bojte se također, jer ćemo svaki od ovih alata upoznati uskoro. Malo dolje ispod nam se nalazi projekt panel. I projekt panel nam služi za ubacivanje svih naših materijala koje ćemo htjeti koristiti u našim projektima. Primjerice, ja ću sada baciti jedan projekat. Nemojte se dati zbuniti, jednostavno kliknut ću na File, Open Recent Projects i otvorit ću svoj nedavni projekat na kojem sam startao, to jest počeo raditi. Vidimo da tu imamo razne stvari. Ove tu stvari koje vidite, znači primjerice s ovom tu ikonicom, vam se zovu kompozicije. Ne morate odmah znati što su one, ali tek toliko da čujete malo o tome na samom početku. Ovo je primjerice video koji sam bio snimio i odmah kada kliknete na neki, recimo ovdje tu stavku, vama se gore prikaže informacija o tome. Primjerice, vidim da ne mogu mi se prikazati do kraja informacije o imenu ovoga klipa. Znači ovdje piše glavni footage, ali gore ne. Ono što možete napraviti sa panovima jednostavno je ih resizati, znači povećati ili smanjiti. Otičite između dva panoa i jednostavno povucite u željenu stranu. Evo ga, sad se sve dobro vidi. Tu imamo razne informacije, koje sad neću baš previše objašnjavati, pošto nije tutorial namijenjen za to još. Bar još. Ok. Dole nam se nalazi, ajmo reći, novi pano. I ovaj tu prostor je timeline, znači gdje možemo upravljati i ići kroz vrijeme. Znači ne doslovno kroz vrijeme, nego jednostavno, možemo vidjeti šta nam se događa u kojoj sekundi. Ovo je tu, ajmo reći, crvena linija vam je time cursor, znači s njime upravljamo, to jest idemo do određenog trenutka u vremenu. Ok, tu nam se nalaze naši layeri. I layeri su vam zapravo, kada bismo to ugrubo preveli, su slojevi. I oni će vam nastati svaki put kada recimo ubacite nekakav materijal iz ovog tu project panoa u ovaj tu donji pano. To je samo, mogli bismo čak i nazvati layer pano, makar baš i nije to nekakav točni i službeni naziv. Ako odemo malo ovdje gore, vidimo da je ovo composition panel. U kompozicijskom panu možemo vidjeti naš rad. Znači primjerice, evo, tu je moj rad i mogu vidjeti kako će on izgledati kada sam ubacio na njega neki efekt. I tu sa desne strane vam se nalaze razni panovi. Oni mogu razlikovati se po tome što jednostavno ne mora znači da će ovdje biti effects and presets ako promijenim se u neko drugo radno sučelje. Znači postoje i druga radna sučelja u ovom programu. Kad bih hoćeo gore u Workspace Standard, znači bih to tu gore, vidim da mi je trenutno sučelje Standard, znači to je standardno sučelje. Kada bih kliknuo na njega i recimo odabrao, ne znam, pa recimo za Paint, za crtanje, onda vidimo da mi se otvorilo sve malo drugačije. I ovo je sada radno sučelje za crtanje. Primjerice, da se želim vratiti na Standard, otiću opet gore na Workspace Paint i odabrati ću Standard. Ono što je još vrlo bitna, to jest nije toliko bitna nego koliko je dobro zaznati, je da možete vaše panove pobacati po ekranu. U smislu, recimo ovaj tu info pano želim negdje premjestiti, ne želim da mi tu stoji. Otići ću odabrati tu sa strane, vidite ove točkice, jednostavno ću ga povući negdje. I čim ga povlačim i držim miš, vidim da mi se otvaraju nove opcije, to jest After Effects mi predlaže gdje mogu taj pano staviti, to jest na koje mjesta ga mogu postaviti nova. I primjerice želim ga staviti, ne znam, ovdje lijevo. Znači onda imam info, projekt, pa na te composition panel. I recimo sad želim resetirati taj Workspace Standard. Ono što moramo napraviti je otići na Workspace Standard i otići na Reset Standard. Ili Reset pa ime vašeg sučelja u kojem ste trenutno.
I kada kliknete to, pitat će vas da želite potvrditi, da želite resetirati, kliknemo yes. I vratili smo se na početno. To je to, ljudi moji, to je ugribo o tome kako i koji su panovi zapravo u ovome programu. Nadam se da ste uživali u ovom tutorialu i vidimo se u idućem.